Udruženje Istina se bavi humanitarnim radom već 4 godine. Do sada smo postigli veoma dobre rezultate i realizovali donacije u vrijednosti preko 1,5 milion konvertibilnih maraka. Putem donacija pomogli smo preko 1000 porodica, a za njih 700 smo uspjeli na različite načine trajno riješiti njihove probleme. Tokom našeg rada naišli smo na mnoge probleme i prepreke za čije rješavanje bi se trebala pobrinuti država. Najugroženije kategorije stanovništva ujedno i najviše ispaštaju. Tonući sve dublje i dublje bez nade za bolje sutra, godinama susrećemo mnoge stare ljude, pripadnike treće životne dobi bez igdje ikoga, bez ljubavi, bez pažnje, zaboravljene, obespravljene, nemoćne. Oni trebaju adekvatan smještaj. Djeca bez roditeljskog staranja koja žive u domovima ili u centrima za zbrinjavanje djece nakon navršenih 18 godina ostaju prepušteni sami sebi bez brige o njihovoj daljnjoj budućnosti i njihovom životu. Ova djeca do 18. godine borave u SOS kućama zajedno sa nekolicinom druge djece i sa SOS mamom ili SOS tetom koje koliko god da se trude ipak ne mogu svakom djetetu pružiti svu potrebnu pažnju, ljubav i njegu. Nakon 18. godine i dalje se treba nastaviti brinuti o ovoj djeci, čak i u većoj mjeri, jer oni su tada već formirane ličnosti, odrasle osobe kojima je potrebno još više i pažnje i ljubavi kako bi se usmjerili na pravi put. Što se tiče djece sa posebnim potrebama, sasvim je jasno da oni u našoj državi nemaju adekvatan tretman, niti mogućnosti za ostvarivanje svojih prava. Mnogi roditelji zajedno sa svojom djecom lijek i pomoć traže van granica Bosne i Hercegovine. Što se tiče djece sa posebnim potrebama, sasvim je jasno da oni u našoj državi nemaju adekvatan tretman, niti mogućnosti za ostvarivanje svojih prava. Mnogi roditelji zajedno sa svojom djecom lijek i pomoć traže van granica Bosne i Hercegovine. Ne postoje adekvatni centri koji bi pružili usluge različitih vrsta terapija za djecu sa posebnim potrebama i ujedno savjetovališta za roditelje. Novčana izdvajanja za pomoć ovoj kategoriji su mizerna i nedovoljna za sve ono što je na mjesečnom nivou potrebno za jedno dijete sa posebnim potrebama. Silom prilika roditelji su prisiljeni tražiti pomoć dobrih ljudi kako bi sakupili određena novčana sredstva za liječenje svoje djece van granica Bosne i Hercegovine. Sav novac koji oni potroše u drugim državama može ostati ovdje u Bosni i Hercegovini gdje se ovoj djeci može pružiti jednako dobar tretman i terapija, savjetovanje i adekvatna njega, pažnja i posvećenost toj djeci. U posljednje vrijeme povećava se i broj žrtava nasilja u porodici. Najčešće žrtve ovdje jesu žene, majke, supruge, ali i njihova djeca. U trenucima kada je ovim osobama potrebno utočište, ljubav, pomoć i sva moguća pažnja kako bi uspjele prevazići svoje probleme, mnoge od ovih žrtava ostaju, ono što se kaže, ni na nebu ni na zemlji. Nemaju kome da se obrate za pomoć, a i ondje gdje se obrate za pomoć postoji samo još jedna brojka u nizu bez konkretnog riješenog problema. Posmatrajući sve navedeno i sada gledajući ove naše utiske pri susretima sa ovim osobama, došli smo na ideju izgradnje jednog centra koji će zapravo biti jedan vid utočišta za sve ove kategorije. Centar će nositi naziv Jedan krov za sve. Gradit će se, ako Bog da, na području općine Goražde na 100 duluma zemlje. Zamisao da ovaj centar sadrži jednu glavnu zgradu u kojoj će biti smješteni penzioneri, centar za rehabilitaciju, centar za pomoć djeci sa posebnim potrebama, različite vrste savjetovališta, ali i centar za dijalizu. Prema posljednjim raspoloživim podacima, samo sa područja općine Goražde na dijalizu u Sarajevo 2 puta sedmično ide oko 30 pacijenata, ne računajući osobe sa područja okolnih općina unutar Bosansko-Podrinskog kantona. Opremanje dijaliznog centra u prostorijama našeg centra, ove osobe bi bile pošteđene mukotrpnih putovanja do i od Sarajeva na dijalizu. Sve potrebno bi im bilo obezbijeđeno u našem centru gdje bi mogli koristiti druge usluge koje će pružati ovaj centar. Ipak moramo uvijek da računamo da nikada ne znamo šta nas može zadesiti u životu i kakav oblik pomoći i njege nam može trebati.
Pored glavnog objekta centra u planu je izgradnja i tri kuće. Dvije kuće će, ako Bog da, biti namijenjene za smještaj djece bez roditeljskog staranja. Ovoj kategoriji djece ćemo posvetiti posebnu pažnju tokom njihovog života, rasta i razvoja. Pratit ćemo njihovo školovanje, nastojati da otkrijemo njihove talente, sposobnosti i mogućnosti. Educirat ćemo ih i školovati za ono što oni zaista žele da rade, te im nakon završenog školovanja obezbijediti posao u našem centru ili u nekoj drugoj ustanovi ili instituciji u skladu sa njihovim kvalifikacijama. Naša želja je da ova djeca izrastu i da se izgrade u ličnosti vrijedne pažnje, poštene i čestite ljude. Želja nam je da ova djeca svojim primjerom pokažu i drugima da uprkos svim nedaćama u životu, uz vjeru, trud i rad, mogu postati osobe vrijedne poštovanja, divljenja, osobe za primjer. Kao što rekao smo, dvije kuće bi bile za djecu bez roditeljskog staranja, a treća kuća će biti privremeno utočište za žene žrtve nasilja u porodici i za njihovu djecu. Ove žene će zajedno sa svojom djecom proći niz terapija i savjetodavnih razgovora kako bi smo im pomogli da riješi svoje probleme. Na taj način bismo im i olakšali teške dane koji su pred njima. Moći će da se druže zajedno sa ostalim korisnicima i da ravnopravno učestvuju u svim aktivnostima unutar centra. U ovom timu centar će imati pravnika, pedagoga, socijalnog radnika i psihologa koji će pružati sve vrste besplatne pomoći i savjetodavni rad i drugim građanima, ne samo korisnicima ovog centra. Prostor oko centra će biti ispunjen raznovrsnim sadržajima, poput igrališta za djecu, voćnjaka, plastenika, ribnjaka, štala u kojima će biti smještene krave, koze, ovce. Nastojat ćemo da kompletan prostor maksimalno iskoristimo kako bismo kroz ove sadržaje uspjeli obezbijediti dio onoga što je potrebno za život jednog centra. Zajedničkim radom sa našim korisnicima pokušat ćemo da obezbijedimo i zajedno proizvedemo što veći broj domaćih proizvoda koji će služiti za potrebe centra, ali i koje ćemo u skladu sa našim mogućnostima donirati drugim porodicama koje se nalaze u stanju socijalne potrebe. Broj donacija iz dana u dan se smanjuje, a broj gladnih, nemoćnih ljudi svakim danom sve je veći. Sve naše proizvode koje budemo imali u većim količinama, domaće životinje i slično, mi ćemo donirati drugim porodicama kako bismo im na ovaj način obezbijedili potpunu ili djelimičnu egzistenciju. Zainteresirani posjetitelji će moći boraviti u bungalovima u blizini centra te provoditi dane sa našim korisnicima. Planiramo, ako Bog da, organizirati i školu u prirodi, omogućiti susrete penzionera iz različitih krajeva svijeta sa našim korisnicima, kao i dane otvorenih vrata gdje će svi prisutni moći da uživaju u blagodetima koje će pružati ovaj centar. Naša želja je da se ovdje svi družimo zajedno, da kroz različite aktivnosti omogućimo zbližavanje i mladih i starih, da zajedno komuniciraju, sarađuju, pomažu i uče jedni od drugih. Ovaj centar će, ako Bog da, da gradi narod iz ljubavi, poštovanja i želje da napravimo nešto što će ostati i našim budućim generacijama, kao primjer bolje budućnosti i boljeg života. To će biti jedan narodni multifunkcionalni HR centar. Mi zaista želimo da ovaj centar u potpunosti ostvari svoju namjenu kako bismo u budućnosti obezbijedili sredstva i povjerenje drugih da možemo graditi centre ovog tipa i u drugim gradovima u Bosni i Hercegovini koji će pružiti utočište ljudima u tim krajevima. Nadamo se da ćemo jednog dana, ako Bog da, moći organizovati međusobne posjete korisnika naših centara, osigurati im razna druženja gdje će se moći razmjenjivati iskustva, ostvarivati novi kontakti itd. Podršku za gradnju ovog centra već imamo od općine Goružde kao i od okolnih općina. Vijest o gradnju ovog centra već je naišla na pozitivne kritike od strane javnosti, a Boga mi od onih koji žele da učestvuju u gradnji ovog centra. Već smo otvorili humanitarni broj za pozive iz Bosne i Hercegovine. Pozivom na ovaj broj doniraju se dvije konvertibilne marke za izgradnju ovog centra.
kad pogledamo dvije konvertibilne marke, zaista znače mnogo onima koji će biti korisnici ovog centra, a onima koji daju te dvije marke, pa nije to tako puno. Možemo slobodno reći da ove dvije konvertibilne marke znače sigurnost i spas za mnoge porodice i za mnoge korisnike ovog centra. E da, sad me pitate kako izgraditi centar. Pa, to bar nije problem. Svi mi možemo da se odreknemo jedne kafe sedmično, jedne kutije cigareta dnevno, jednog sendvića i slično. Tako da, kada bi svi odvojili mjesečno 10 konvertibilnih maraka, 10 eura, 10 dolara, ovaj centar bi se mogao vrlo brzo izgraditi, otvoriti svoja vrata i vratiti osmijehena lica mnogih građana naše Bosne i Hercegovine. Nije problem za sve one koji nas gledaju da otvore trajni nalog, bar ono vrijeme dok se centar gradi, da odvoje ovih 10 konvertibilnih maraka, 10 eura, dolara, onoliko koliko smatraju da mogu mjesečno odvojiti za izgradnju ovog centra i sigurno će taj novac doći na pravu adresu, na prava vrata, a mi ćemo naravno redovno slati izvještaje sa terena o tome kako i na koji način i dokle se izgradi ovaj centar.